Ja sam Željka Hotenski i učiteljica sam njemačkog jezika u 3. osnovnoj školi Varaždin. Projekt Auf Deutsch bitte osnovala sam u rujnu prošle godine. Trajao je čitavu školsku godinu, a surađivali smo sa školama iz Turske i Grčke. U projekt je bilo uključeno oko 200 učenika i bio je vezan uz promicanje i popularizaciju njemačkog jezika, tako da se sva komunikacija i aktivnosti s projektnim partnerima odvijao na njemačkom jeziku. Glavni ciljevi projekta bili su nam poticanje jezičnih kompetencija, kreativno i suradničko učenje, timski rad, razvoj interkulturalnih kompetencija, priprema za buduće životne izazove i poticanje motivacije za učenje njemačkog jezika. Ponosni smo jer smo ostvarili sve ciljeve koje smo se zadali na početku. Mnogo smo naučili kroz zajedničku suradnju i rad. Nagrada Komet priznanje je meni osobno i mojim učenicima koji marljivo uče njemački jezik, ali i našoj školi koja je već prepoznata na nacionalnoj i europskoj razini kao e-twinning i Erasmus škola koja veliku važnost pridaje suradničkom učenju kroz međunarodne projekte. Ovo priznanje primjer je učenicima i učiteljima kako predanost, kreativnost i marljiv rad dovode do uspjeha. Vjerujem da cijelu našu školsku zajednicu ova nagrada još dodatno motivira da postanemo još aktivniji u budućim projektima te da dalje učimo, razvijamo i brusimo naše talente i vještine. Projektom smo dokazali koliko daleko možemo stići kada radimo zajedno, s ljubavlju prema jeziku i znanju. Granice ne postoje kada učenici i učitelji zajedničkim snagama stvaraju.